odlučilo, ti je u ovom trenutku se odlučio za trenera Gorana Sablića. Benis, znači, ostaje tu pomoćnik, pojačali smo stručno stožer sa još jednim imenom, kondicioni trener Damir Crnjac, on će također raditi sa ekipom i trener vratara Nikola Marić, znači to je, dobit ćemo znači, samo još jedno ime u tom stručnom stožeru. Ugovor sa dvojicom novih trenera, znači trenerom i pomoćnikom je na godinu i pol dana, ja im želim ovim putem, evo još jedno puno sreće i uspjeha, i da ostvarimo ciljeve, znači da ostvarimo ciljeve koji su postavljeni pred klub. Što se tiče nekih novih imena, vjerovatno vas zanima to, mi smo u razgovorima bili prije 2-3 mjeseca s nekim igračima, non stop smo u kontaktu s nekim igračima, još je tu trener da svoje mišljenje i da krenemo u realizaciju nekih određenih igrača koja bi nam trebala biti u pojačanja u ovom trenutku. Gospodinu Šiliću, evo i čut ćemo sada prve dvojma od gospodina Gorana Sablića, novog šefa Cuke, na ovoj zakonu Šiliću. Evo, prije svega htio vas sve skupa pozdraviti, zahvaliti upravi na povjerenju. Došao sam u Široki isključivo što sam prepoznao da je to jedna nogometna sredina koja živi za nogomet, klub koji ima tradiciju, klub koji je konstantno u vrhu BiH nogometa, privlači me i privuklo me želja da zajedno s njima napravim uspjeh, a to se podrazumijeva da uspijemo ostvariti borbu, da uđemo u ligu za prvaka i da ostavimo što bolji plasman u predstojećem dijelu sezonu. Poznajem dosta toga, pratim BiH ligu, već prikupljam informacije, tu je moj i prijatelj i bivši igrač Širokova koji je dosta dobro upućen u situaciju ovdje. Također s Denisom sam od prvog trenutka ostvario dobru komunikaciju, tu je čovjek na dispoziciji maksimalno zbog koga mu zahvaljivan. Nadam se da ćemo svi skupa na kraju biti zadovoljni, veselim se radu. Za neke daljnje procjene momčadi i trebat će mi nešto vremena, međutim, siguran sam i uvjeren da ova momčad ima kvalitet, da ostvari sve zacrtane ciljeve koji su stavljeni pred njih. Naravno, skupa s nama. Hvala gospodinu Sabiću. Čućemo sada i povratnika na Pecaru. Istina sada malo učio uvodi. Pa evo, ja sve vas skupa ovdje pozdravljam. Evo, treći put, dva puta kada igrač je sad u nekom drugoj ulozi, uvijek ima ovaj srce mi je ovaj posebno one za igra kad dođem tu u Široki, jer ovdje su ostali su lijepe uspomene, ovdje su ljudi u gradu, ljudi u klubu i eto, sad sam došao tu sa trenerom Sablićem, s kojim ćemo, tako je naš neki plan životni, jer nas dva smo ono, od prvoga dana, od školskih dana, pa igračkih dana, znači neku cijelu karijeru smo skrenuli zajedno, pa tako i sada ta trenerski posao krećem sa njim. Da ću sve o sebi kao što sam i dava, dok sam bio igrač i skupa sa Denisom isto koji je bio u klubu kad sam ja bio i dobro se poznajemo s Goranom, sa Šilićem koji je sportski direktor isto koji je sam imao igrač, tako da jako dobro se poznajemo i mislim da ćemo, kako ćemo funkcionirati na terenu, da ćemo funkcionirati sada i u stručnom stožeru. A Mirko, recimo i Denisa Ćorića, prva vaša pitanja, sljedeći svoj. Dobar dan, isto tako svima. Prije svega, ja bih se zahvalio ljudima koji vode klub na ukazanom povjerenju
kao prvom treneru u periodu koji je iza mene i bila mi jedna čast i zadovoljstvo. Isto tako zaželio bih dobrodošlicu treneru Goranu Sabiću i Mirku Hrnuliću i nadam se, evo, ako Bog da, da ćemo evo, ove sve ciljeve koji su stavljeni ispred nas, da ćemo ostvariti, naravno, svi zajedno, uz pomoć vas, uz pomoć navijača, da ćemo vratiti Široki tamo gdje mi je mjesto, a to je, jel, sami vrh BiH nogometa. Evo, to kod mene. Koliko poznajete ekipu u kojoj trenutno dolazi? Pa dobro, poznajem je. Gledao sam neke utakmice i prije, tokom sezone. Siguran sam da momčad ima kvalitet i da trenutno stanje na ljestvici nije realno u odnosu na postojeće, na taj potencijal momčadi. Znam da nismo borili prvenstvo dobro, da se sve skupa to zakompliciralo, međutim, stavka ona, a to je da ovaj klub je navikao boriti se za vrh i ima taj mentalitet pobjednički. Znači, što prije to vratiti, digniti samopouzdanje momcima i pokušati ostvariti naše cilje. Sigurno tu ima i rutiniranih igrača i dobrih igrača. Veseli me što ima i domaćih igrača, i mladih koji dolaze u mladinskog pogona. Kao trener i u Splita vrlo dobro zna kako je radi s njima i kako ih afirmirati prvo momče. To se radi u Splita, pokušat ću što više i ovdje u Širokom. Tako da za neke daljnje procjene trebam nešto malo vremena kroz trenažni proces. Evo, nadam se da će ovo vrijeme što prije ukazati se na bolje, tako da se možemo uhvatiti travnjaka na pravi način. Još netko nešto? Evo, za Dalibora pitanje, za ovo kratko vrijeme, jeste li sa novim trenerima definirali konačni program za ih trenera početka za mjesto, i ako jeste možda na Ja mislim da ne znam da li je bilo na našoj stranici, ali znači 21. je planirana utakmica sa Čapljinom, 25. je utakmica, to je srijeda, sa Kroacijom iz Mijavaca. 28. idemo na pripreme i imamo tri utakmice. Tamo na licu mjesta ćemo saznati protivnik. Imat ćemo tri utakmice, znači dvije u skupini na turniru Istrija Winter Cup. I za plasman ćemo imati utakmicu zadnjeg dana boravka gore. Po povratku imamo jedan termin za utakmicu. Još protivnika nemamo, to ćemo dogovoriti i generalna proba pred prvenstvo, odnosno utakmica pred prvenstvo je sa Vitezom. Planirano je da igramo sa Vitezom u Vitezu, vidjet ćemo da li će nam to vrijeme dozvoljavati ili neće. Znači taj termin, mjesto odigravanja utakmice smo ostavili za, da vidimo radi vremenskih prilika, da li će biti u Vitezu ili ćemo odigrati možda na blatu kod nas, zavisi znači sve uglavnom. I zavisi još da li će igrati subota ili petak od licenciranja koje slijedi 7 dana prije početka prvenstva. Tako da utakmica je tad dogovorena, samo imamo jedan termin da nemamo protivnika, to ćemo naći vrlo brzo. Dobro, Daniel, možda pitanje i za gospodina Šilića i za novog trenera Sablića. 4 su kola lige, 12 još nakon čega se formiraju Liga za prvaka, odnosno Liga za ostanak. Široki je trenutno 7. Nije su iskreno najbolji izgledi da Široki bude među prvih 6 nakon te Lige 12. Koliki će biti hendikep ukoliko se to ne dogodi za momčad i za cijeli klub? To je jedno pitanje. Drugo pitanje isto za gospodina Sablića. U momčadi postoje igrač koji su po godinama stariji od njega. Je li to neka otežavajuća okolnost u toj komunikaciji? Evo, ja ću za ovo prvo pitanje da odgovorim. Znači, imali smo burnu sezonu, to svi znate, iz raznih razloga, sad ja ne bih tu ulazio u detalje. Po meni mi imamo jako, jako dobre šanse u ove 4 utakmice da uhvatimo Ligu 6. Neću da govorim o posljedicima, ali jako velike. Međutim, neće se klub srušiti ako se to ne uhvati. Imamo još kup i da kroz kup tražimo izlazak u Evropu. Po meni su šanse jako velike, pošto ako se gleda raspored protivnici imaju isto težak raspored, imamo utakmice s direktnim protivnicima. Onda kad se uđe gore, što ja vjerujem da je ostvarivo, onda je gore razlika od
u 2, 3, 4 boda u 10 utakmica, znači da li si treći ili si šesti. Znači praktično mi smo uz malo sreće mogli biti četvrti, uz malo sreće i neke okolnosti koje se dešavaju nekim utakmicama. Mi smo vrlo lako mogli biti u ovom trenutku četvrti, da sada ne pričamo o Ligi 6 ili Ligi za ostanje. Pa dobro, evo, direktor je uglavnom rekao na ovo prvo pitanje odgovor. Slažem se u potpunosti s njim. Mislim da je cilj ostvariv i da imamo kvalitet za to. Sigurno da neće biti lako i u principu nikad nije lako. Nigdje vi možete danas otići odigrati utakmicu, uzmiješ 3 boda, pa čak i doma. Dobra stvar je također što i kroz kup imamo šansu osigurati Evropu. Ponovio sam već ranije, ovaj klub je navikao na pobjede, ovaj klub ima pobjednički gard i mentalitet i sigurno da ova momčad nije zaboravila igrati na lovu. Dosta faktora je utjecalo na stanje na ljestvici. Međutim, ja sam siguran uz dobar i kvalitetan rad da mi imamo dobre šanse za ostvariti dobar plasman u drugom dijelu prvenstva. Što se tiče same ovoga zadnjega pitanja, mislim da tu nema nikakvih problema. Prije svega, ja ne bih podcjenjivao igrače i njihovu inteligenciju i sportsku kulturu. Sam sam bio igrač, tako da uglavnom ta fama o nekakvim odnosima ide više možda strane, neću reći vas medija, ali ljudi koji to promatraju sa strane, oni koji su unutra vrlo dobro znaju da u principu 99% igrača su krasno odgojeni momci koji su cijeli život u sportu i pravi su profesionalci. S druge strane, ako i dođe do takvih situacija, znam se postaviti, imao sam iskustva i u Splitu i praktički i od iskusnih igrača u Splitu, pa na kraju krajeva evo i Krgović je igrao dok sam bio trener, i Križanac, i Blagojević, i nemam pojma, moj prijatelj Miljevski koji je bio kratko, znao sam reagirati na ovaj način. I nisam nikad imao problem. Tako da ne vjerujem da će biti toga ovdje. Može pitanje? Može pitanje. Za sportskog mene, evo, pridružili se nam se i predsjednik kluba, odnosno predsjednik upravnog odbora, gospodin Miro Pravić, predsjednik skupštine, Dario Knezović, koristim ovu prigodu pozdraviti ih, hvaliti na dolasku. To je pitanje za sportskog direktora, gospodina Šilića. Pre par dana ste potvrdili da progovarate s nekoliko igrača, odnosno da ste u kontaktu. Možete nešto konkretno možda o tome reći kojim se imenima radi, je li neko baš bliže tako pecari. Ako, ukoliko već ne želite, možda se imenima izaći, možda nam bar reći o kojim se pozicijama radi. U kontaktu smo, znači, stalno. Ne mogu govoriti o imenima, znači, to ne bi bilo profesionalno ni s naše strane, niti bi bilo korektno prema tim igračima s kojim razgovaramo. Znači, dobar igrač svaki je uvijek dobro došao. Sad ne bi govorio o pozicijama, točno o ekipi, i ne bi sad, mislim, neko rekao da bilo je prema ovim momcima što su sad tu. Svaki dobar igrač je poželjan, naravno, bez obzira koju poziciju igra, a ukoliko je nama dostupno. Znači, ovom prilikom vi pozivate igrače da se mogu slobodno obratiti ako žele ući. Apsolutno ne pozivam. Znamo što nam treba i tu ćemo reagirati na kojim pozicija nam treba, ali ne bi izlazio sada u javnost s koje pozicije, to ćete vrlo brzo znati kad se realiziraju. To je bilo stvarno neozbiljno da ja pozivam. Se jave, i ovako se javljaju ne igrači, imamo neke određene želje, koliko ćemo se moći uklopiti u to. Znači, vrlo brzo će to i bit će to obavješten put u naše službene stanice ili Facebook stranice. Možemo odmah reći ovo.